Nahum Prvo poglavlje Proročanstvo nad Ninivom Knjiga viđenja Nahuma El Košanina Proslov Jahvina srđba Jahve je Bog ljubomoran i osvetnik. Jahve se osvećuje gospodar srđbe. Jahve se osvećuje svojim protivnicima, ustrajan u gnjevu na neprijatelje. Jahve je spor u gnjevu, ali silan u moći. Ne, Jahve neće pustiti krivca nekažnjena. U vihoru i oluji put je njegov. Oblaci su prašina koju podižu njegovi koraci. Prijeti moru i isušuje ga. Presušuje sve rijeke. Bašan i Karmel uvenuli su. Povenuli su pupoljci Libana. Pred njim se gore potresaju. Bregovi se ljuljaju. Zemlja se pod njim provaljuje. Krug zemaljski i sve što na njem stanuje. Tko može izdržati pred bijesom njegovim? Tko će odoljeti pred gnjevnom srđbom njegovom? Jaros se njegova kao vatra izljeva i litice se pred njim kidaju. Jahve je dobar onima koji se u njeg uzdaju. On je okrilje u dane nevolje, poznaje one koji se njemu utječu, kada potopne vode poplave. Uništi će one koji se protiv njega podižu, progonit će svoje dušmane, u najmrkliji mrak. Proročke opomene, judeji. Što vi snujete protiv judeje? On uništava do kraja. Nevolja se neće dva puta podići. Kao trnovita šikara i kao pijanci na pijanki, ko suha slama bit će potpuno smlavljeni. Asiriji. Iz tebe je potekao onaj koji snuje zlo protiv Jahve, savjetnik Belijala. Judeji, Jahve ovako govori, neka su spremni, neka mnogobrojni, bit će pokošeni, uništeni. Ako sam te ponizio, neću te od sada ponižavati, a sada razbit ću jaram koji te steže, raskidaću tvoje okove. Kralju Ninive, protiv tebe Jahve naređujem neće više biti roda tvoga imena. Iz hrama tvojih bogova istrijebit ću likove rezane i livene, a od tvog groba ruglo ću načiniti. Nahum, drugo poglavlje. Judeji, gledajte, preko gora hrli glasnik, on navješta spasenje. Svetkuj svoje blagdane, judo, ispuni svoje zavijete, jer Belijal više neće prolaziti po tebi, on je sasvim zatrt. Da, Jahve će obnoviti vinograd Jakovljev i vinograd Izraelov, pljačkaši ih opljačkali, mladice im potrli. Propastni Napad Protiv tebe dolazi rušitelj, postavi stražu na bedeme, gledaj na put, opaši bedra, saberi sve svoje snage. Štitovi njegovih junaka crvene se, njegovi su ratnici u grimizu. Ognjem blista čelik na njihovim bojnim kolima kad krenu u boj konji im se propinju po ulicama bjesne bojna kola lete preko trgova na pogled su baklje goruće kao munje samo sjevaju pozivaju se borci odabrani bacaju se u rovove hrle brzo na bedeme već je zaklon postavljen vrata koja gledaju na rijeku otvaraju se strava je u palači. Podižu, u izgranstvo odvode gospodaricu, robinjice njene cvile, tuguju kao golubice, u prsa se udaraju. Niniva je nabujalo jezero. Oni bježe pred vodom njezinom. Zaustavite se, stanite, ali se nitko ne okreće. Grabite srebro, grabite zlato, blagu kraja nema, obilje dragocijenosti pljačkanje, haranje, razaranje, srce zamire, koljena klecaju, u bedrima drhtavica, svima su lica poblijedjela. Prijetnje lavu Asirskom Gdje je skrovište lavovima i log lavićima? Kad je lav izlazio, lavica je ostajala i lavovi mališani, plašio ih nitko nije. Lav je grabio za svoje laviće, davio je za svoje lavice. Svoje spilje punio je plijenom, svoja skrovišta lovinom. Evo me, tebi, riječ je Jahve nad vojskama, pretvorit ću u dim tvoja bojna kola, mač će poklati tvoje laviće, istrijebit ću sa zemlje tvoja pljačkanja i neće se više čuti povik tvojih glasnika. Nahum treće poglavlje Prijetnje nivi Teško gradu krvničkom, puni laži, prepun grabeža. S pljačkanjem on ne prestaje. Slušajte, pucaju bićem. Slušajte, štropo točkova. Konji upropanj, kola poskakuju. Konjanici u stremenu, mačevi sjaju, koplja sjevaju. Gomile ranjeni, snopovi mrtvih, trupla u nedogled. Svuda se od truplo spotiče. Eto plaće za razrad bludnice, ljubke ljubaznice, vješte čarobnice koja je zavodila narode svojim razratom i plemena svojim čaranjima evo me tebi riječ je jahve nad vojskama na tvoje lice podignut ću skute tvoje haljine tvoju golotinju pokazat ću narodima tvoju sramotu kraljevstvima bacit ću na tebe smeće osramotit ću te izložiti na stup sramote svaki koji te vidi bježat će od tebe reći će, Niniva, kakva razvalina, tko je može požaliti, gdje joj naći tješitelje? Primjer tebe. Je li tvrđa od tebe Amonove, koja sjedi na rukavima rijeke? Njezino predziđe bilo je more, njezini bedemi bile su vode. Njezina snaga bila je Etiopija, Egipat. Nije imala granica. Narodi puta i Libije bili su joj pomoćnici a i ona je otišla u progonstvo. Morala je ići u sužanstvo. Njezina nejaka djeca bila su razmrskana po svim raskršćima. Za ugledne ljude njezine bacili su ždrijeb. Svi njezini velikani okovani su lancima. Tako ćeš i ti biti slomljena, bit ćeš svladana. Tako ćeš i ti morati tražiti utočište pred dušmaninom. Niniva se uzalud sprema na obranu. Tvoje utvrde sve su kao smokvino stablo, surodom mladih smokava. Kad se potrese stablo, smokve padaju u usta svakome koji ih želi jesti. Gledaj svoj narod, sve je žensko u domu tvome. Vrata tvoje zemlje širom se otvaraju neprijatelju. Oganj je sažgao tvoje prijevornice na crpi vode za opsadu, utvrdi svoje bedeme, gnječi blato, gazilovaču, uzmi kalup za opeku, a ipak ćete oganj sažeći i mač potamaniti. Skakavci Namnoži se kao kukci, namnoži se kao skakavci. Umnoži svoje trgovce da ih bude više nego zvijezda na nebu. Tvoje posade neka bude kao skakavaca a tvojih pisara kao kobilica. Borave po zidovima kad je hladan dan. Sunce grane, kukci razvijaju krilašca i lete i odlaze tko zna kamo. Naricaljka Jao, kako su zaspali tvoji pastiri, kralju Asirski. Tvoji izabrani vojnici drijemaju. Narod se tvoj raspršio po gorama, nitko ga više ne može sakupiti tvojoj rani nema lijeka neizlječiva je tvoja ozljeda svi koji to saznaju plješću u tvojoj razvalini tko nije bez sanka i prestanka osjećao na sebi tvoju okrutnost